Ljudi misle da je lako biti Kraljević, da je lako biti Hamlet. Pitao bi ja njih da naslijede stambeni kredit. Već drugi mjesec kasnim sa ratom. Deložacija mi kuca na vrata. Zar već? Tko je? Izbjegnite financijsku dramu uz Croatia životno osiguranje. Saznajte više na Crossing.hr. Romeo, o Romeo, nadam se da ćeš uskoro izaći iz bolnice. Već 3 mjeseca kasnimo s ratom za kredit. Internet su nam isključili, nemam ni za kruh. Romeo. O, Romeo. Izbjegnite financijsku dramu uz Croatia životno osiguranje. Saznajte više na Crossing.hr. Zeuse, kada će se moj Odisej vratiti? Penelopo, Odisej se neće vratiti. Pa kako se neće vratiti? Tko će plaćati stanarinu, režije? Tko će financirati sinu faks? Zeuse, halo? Halo! Izbjegnite financijsku dramu uz Croatia životno osiguranje. Saznajte više na Crossing.hr.